Dobar dan, dobrodošli u recepturu. Fina prhka pita od sira jedan je od najboljih i mnogima najomiljenijih domaćih kolača. Danas je radim po provjerenom receptu s kojim uvijek ispadne savršeno, pa je svakako što prije napravite i uživajte u njezinom odličnom okusu. U veliku posudu ubacit ćemo 400 g glatkog brašna i 100 g šećera. Dodat ću i 1 vanilin šećer, 5 g praška za pecivo i prstohvat soli, pa promiješati. Naribat ću koricu od jednog cijelog nešpricanog limuna te je ubaciti. To je otprilike 1 žlica limunove korice. Zatim dodajemo 100 g kiselog vrhnja i 3 žumanjka. Na kraju treba ubaciti i 200 g maslaca sobne temperature narezanog na kockice, pa ručno izraditi glatko tijesto. Dobiveno tijesto prebacit ću na prozirnu foliju, malo oblikovati, zamotati i staviti u frižider na 30 minuta. Dok se tijesto hladi, izradit ćemo nadjev. U posudu ćemo ubaciti 3 bjelanjka i 150 g šećera. Iscijedit ću pola limuna i dodati 1 žlicu limunovog soka. Sve treba izraditi u čvrsti snijeg. Na kraju ćemo ubaciti 500 g svježeg kravljeg sira, kao i 40 g glatkog brašna, pa završno izmiješati nadjev. Nakon što se tijesto ohladilo, podijelit ću ga na 2 jednaka dijela a jednu polovicu odmah vraćam u frižider. Pobrašnit ću podlogu te tijesto razvaljati na dimenzije protvana. Koristim protvan dimenzija 33 x 19 cm kojeg treba namastiti i pobrašniti. Zatim ću namotati tijesto na valjak, pa ga oprezno prebaciti u protvan. Prema potrebi popravite tijesto gdje je potrebno, te ga malo utupkajte, a višak tijesta odrežite nožem. Tijesto ćemo izbosti vilicom. Nakon toga na njega sipamo nadjev pa ćemo ga poravnati. Iz frižidera sam izvadila drugu polovicu tijesta
pa ću i nju razvaljati na dimenzije protvana. Razvaljeno tijesto ću namotati i oprezno prebaciti na nadjev. Višak ponovo treba odrezati, pa sve na više mjesta izbosti vilicom. Kolač se peče u zagrijanoj pećnici na 180 stupnjeva 30 minuta. Kad je pita pečena, prvo je treba ohladiti na sobnu temperaturu, a zatim minimalno 3 sata u frižideru. Ohlađeni kolač prije posluživanja možete posuti sa šećerom u prahu. Ako vam se dopao ovaj video, dajte nam like i ostavite komentar, te ne zaboravite zapratiti naš kanal i stisnuti zvonce kako bi dobili obavijesti o novim receptima. Sve naše recepte možete naći i na web stranici receptura.com. Bye!